Teška prometna nesreća dogodila se u petak na večer u tunelu Pećine na državnoj cesti D404, u kojoj su sudjelovali osobno i teretno vozilo riječkih registarskih oznaka. Prema dosad utvrđenom, do nesreće je došlo na način da je 19-godišnji vozač osobnog vozila marke Mini on upravljao navedenim vozilom iz smjera Vežica u smjeru centra grada, te ulaskom u tunel Pećine u nepregledni zavoj u lijevo na mokrom kolniku uslijed neprilagođene brzine kretanja svog vozila osobinama i stanju kolnika izgubio je kontrolu nad vozilom te prešao na lijevu stranu ceste. U tom trenutku iz smjera grada u smjeru Vežice kretalo se teretno vozilo kojim je upravljao 62-godišnjak s kojim se izravno sudario. Od siline udara vozilo, osobno vozilo marke Mini se zarotiralo prema sjevernom zidu tunela i tom prilikom su iz vozila ispalo troje putnika. Nažalost, na mjestu događaja preminula su dva putnika, 19 i 50 godišnjak. Preostali putnik i dva vozača prevezeni su u KBC gdje im je pružena liječnička pomoć. U KBC Rijeka su zaprimljena tri pacijenta. Dva pacijenta su zaprimljena na Zavod za ortopediju i traumatologiju u dobi od 23 i 62 godine i jedan pacijent na kliniku za neurokirurgiju u dobi od 20 godina. Sva tri pacijenta su stabilna i van životne opasnosti. Za vrijeme očevida kojim je rukovodio zamjenik općinskog državnog odvjetništva, promet je tom dionicom bio obustavljen od 21:45 do 4 sata ujutro. Ovim putem pozivamo sve sudionike, a posebno vozače u prometu, da poštuju prometne propise, da pogotovo vozači prilagode vožnju svojih vozila osobinama i stanju ceste, kako bi se izbjegle da situacije, odnosno događaji koji dovode do prometnih nesreća, pogotovo ovakvih sa teškim posljedicama. Policijski službenici provode daljnje kriminalističko istraživanje u koordinaciji s nadležnim općinskim državnim odvjetništvom.